Dragi prijatelji, evo došao je dan da smo se okupili u Poljancima na nogometnom igralištu da otvorimo ove prostore nogometnog kluba i da nogometni klub započne sa takmičenjem nakon punih 20 godina neigranja nogometa u Poljancima. Ja mislim da je to veliki uspjeh za svakoga tko razumije šta je sport, šta je druženje, a najbitnije je da smo za mlade ljude koji ovdje žive napravili nešto, a to je da imaju prostor gdje se mogu okupljati, gdje se mogu družiti i zajedno sa svojim vršnjacima u okolnim selima se takmičiti u svojoj ligi u kojoj trenutno jesu. Ja im u to ime, njima koji su se rodili od kad je održana zadnja utakmica službena u Poljancima, koji su dočekali evo i 20 godina i koji trebaju biti nositelji igre u ovome klubu, a kasnije i rada ovoga kluba, ja im želim puno uspjeha u bavljenju sportom, puno sportskih uspjeha, da se uspješno takmiče u ovoj ligi u kojoj jesu. Ako uspiju ići dalje, bit ćemo zajedno, nadam se. Pa evo, ja ne bih više uzimao vremena, došao nam je gost, župan, gospodin Danijel Marušić. Pa evo, ja ću zamoliti njega da ga svi skupa i pozdravimo i da rekne koju riječ također i on i zajedno da otvorimo ovaj objekat koji je obnovljen današnji dan. Hvala lijepo, evo dragi prijatelji, na početku se ispričavam za malo kašnjenje. Evo, meni je drago da je ovaj nogometni klub nakon 20 godina ponovo počeo sa radom i prije svega želim svim igračima puno, puno sreće i naravno upravi i Dušku da dobro vodi ovaj klub. A evo,
zbog ovog kašnjenja ću obećati da podmatku ili ovom klubu određenu opremu koja bude trebala da će županija sufinansirati. Gosti se neće ljuta ako njima nešto vrate. Evo, prigode pa će i dečki iz Jaruga sigurno se pamte, evo obećavam. Evo, svima želim puno sreće, meni ovdje lijepo u Poljancima, ja sam ovdje domaći, 4 godine sam tu blizu živio, tako da mi je uvijek drago doći i zahvaljujem se svima na pozivu. Ja neću puno duljiti, utakmica je najljepše nešto što se može ovdje desiti, prema tome ja predlažem da načelnik i ja ovo otvorimo i da igra krene. Evo tebi, ovako, evo ovako. Evo ga. Hvala lijepo. A čega, da ćeš opremu, prvo želja. Hvala. Ne, da ćeš opremu. Bože, gospod Župan, na vas osobno, ja ću poslati, može? Može. Ne mojmo obešavati. Moje za piće, popiti, izvolite, evo ovdje. Ajmo mi, sportisti. Može.